Intervju Media Servisa. Izmjestili smo intervju tjedna Media Servisa u Hrvatsku narodnu banku gdje razgovaram s guvernerom HNB-a Borisom Vujčićem. Prije svega dobar dan, neću reći dobro nam došli, nego hvala vam što ste nas ugostili. Evo imamo malo vremena pregrš tema, pa ću vas odmah pitati. 1. siječnja je pred vratima, jesmo li spremni za ulazak u eurozonu, kako idu sve pripreme, je li sve po planu? Jesmo, da, svakako u ovom trenutku mogu reći da smo spremni, ali mi imamo nekakav semafor različitih aktivnosti, gledamo zeleno, žuto, crveno i u ovom trenutku nigdje nismo u crvenom, u principu smo više manje skoro svuda u zelenom, negdje u žutome, ali pred nama je još 45 dana ovoga finiša gdje treba još puno toga odraditi. Prvenstveno što se tiče distribucije gotovine. E kako je, to sve ide po planu? Koje je sada u jeku, znači sad prvo, kao što znate, išla je pred opskrba banaka, pa pošta, pa FINA, pa onda oni opskrbljuju poduzeća i od 1.12. će i građani početi isto... Da, oni 100 kuna će da, moći... Da, znači imati tu neku predopskrbu. Skoro je, naravno, važnije i kompliciranije sve sva poduzeća koja će trebati gotovinu, pogotovo velike, recimo, trgovačke kuće opskrbiti sa dovoljno gotovine na vrijeme, ali za sad sve ide po planu. Evo, vi ste rekli od 1. prosinca će građani moći ovih 100 kuna u kovanicama, eurokovanicama dobiti, no bitno je da znaju da od tog trenutka kada ih dobiju ne mogu odmah koristiti. Da, ne, zato jer one postoje 1.1. tek zakonsko sredstvo plaćanja, pa to više manje za upoznavanje sa samim kovanicama, onda se od 1.1. mogu početi i koristiti. Od sredine prosinca, točnije od 15. kreće i prilagodba svih bankomata. Hoće li tu biti ikakvih problema? Mislim, pred blagdansko razdoblje potrošnja će biti na vrhuncu. Kako će to funkcionirati? Tu ste u pravu da baš to dolazi u vrijeme kad se najviše troši. Međutim, dogovoreno je sljedeće sa bankama. Znači, prvo da u tom razdoblju ne postoji naknada, kao što smo, ako se sjećate, uveli za vrijeme COVID-a, da banka ne naplaćuje naknadu za korištenje drugoga ATM-a, odnosno za povlačenje keša iz druge banke. Zbog toga da bi se moglo omogućiti da to razdoblje, znači u kojem će se bankomati prilagođavati, prođe nekako što bezbolnije, što jeftinije za same potrošače. Neće naravno svi bankomati u svakom trenutku imati i kune i eure, nego će, kako ćemo ići prema 31.12., dio njih se već početi prebacivati na eure i praktično se neće moći koristiti onda prije 31.12. da bi se onda od 1.1. ovaj drugi dio koji je imao kune do 31.12. znači kad se došlo da bankomat 31.12. izvukli još 100 kuna, počeo od 1.1. prebacivati na eure. Znači to je jedno razdoblje. Postojaće interaktivna mapa gdje će svi moći vidjeti koji bankomati u kojem trenutku daju kune, a koji euro u tom prelaznom razdoblju i veoma bitno je da će to biti besplatno za sve potrošače, ali se neće naplaćivati naknada ako odete na bankomat druge banke. Rekli ste besplatno za sve građane i sama ta konverzija iz kuna u euro. Evo vidimo jučer premijer je obećao da bi to moglo biti besplatno doista i za poduzetnike zbog temeljnog kapitala, troškova javnog bilježnika. Dosta se tu stvari mijenja, puno je pitanja, imate info telefon na koje građani zovu i mogu postavljati pitanja. Imate nekakve podatke što ih najviše muči, što ih najviše zanima s obzirom na cijelu ovu ogromnu promjenu koja nas čeka od 1.1. Pa imamo taj infotelefon, ali imamo i dane eura, imamo euro na kotačima koji ide kroz Hrvatsku u 27 gradova i to za sada ide vrlo dobro, gotovo 10.000 posjetilaca je već bilo koji su prošli kroz tu izložbu i puno pitanja koje postavljaju i sad ta pitanja su stvarno razna. Stvarno razna od toga da li će se moći naše kovanice koristiti u inozemstvu eura, do naravno toga šta se događa sa depozitima, kreditima u bankama, to ljudi obično zima, ako imaju devizni račun, šta se događa sa njime. Dakle, ljudi pitaju one praktične stvari koje ih zanimaju i dobivaju naravno odgovore, znači mogu ih naći na našoj stranici napisane, mogu dobiti naše, kako ih zovemo, euroznalce na telefon da im to objasne i mogu pitati u ovoj kampanji gdje god dođu, kad smo u različitim gradovima, ljude koji su tamo. Evo, ulazimo, pred ulaskom smo u eurozonu, dok nam je rekordna inflacija u zemlji, u rujnu je stopa bila 12,8%, tako je rekordna. Vi ste rekli da se prvi put u listopadu
vidjele razlike da je rasprostranjenost inflacije lagano, da je se počela smanjivati, pa znači li to doista da smo mi došli sad do vrhunca i da će sad stopa inflacije doista ići samo silaznom putanjom unatoč uvođenja eura? Da, ja bih rekao da je još prerano za takav zaključak, ali je sasvim to pozitivan signal koji smo vidjeli da se po prvi puta, znači od kada je sad stopa inflacije počela rasti, rasprostranjenost inflacije počela smanjivati, jer u principu ta rasprostranjena inflacija dovodi do povećanja stope inflacije. Znači to bi mogla biti i teoretski to je naznaka početka smirivanja inflacije. Morat ćemo pričekati još podataka da bi to mogli zaključiti, ali neki drugi podaci, recimo koje mi radimo u HNB-u, a tiču se prehrambenih proizvoda, no, koje radimo praktički nowcasting iz podataka koje imamo za preko 400 grupa prehrambenih proizvoda, pokazuju da se inflacija u ovom trenutku polako smiruje, ako ništa drugo saturira, ali velim, prerano je za takav zaključak, pričekujemo još par mjeseci. Kada uđemo u iduću godinu, onda će nam negdje tamo krajem prvog kvartala početku i u drugom kvartalu i bazni efekti porasta cijena energije iz prošle godine doprinijeti tome da stopa inflacije padne. Vidjeli smo da je vlada procijenila negdje oko 6% iduće godine, odnosno 5,7% i da bismo se 2024. mogli vratiti na onu zacrtanu stopu od 2%. Evo već kad ste spomenuli energente, znamo cijela ova situacija sa ratom u Ukrajini, sankcije Rusiji, dosta je neizvjesno, nitko ne može predvidjeti točno kako će budućnost izgledati, no vi ste rekli ako dođe do redukcije energenata ove zime da postoji mogućnost da ćemo ući u recesiju. Jesenska prognoza Europske komisije pokazuje da smo već u recesiji. Pa idemo sad to malo usporediti s onom velikom recesijom iz 2008. godine iz koje smo se dugo, dugo oporavljali i to je bio mukotrpan postupak. U svom slučaju, znači ono što sada vidimo je da smo vjerojatno u nekakvoj, ja bih rekao stagnaciji, oko nula. Da li smo u minusu ili u blagom minusu ili blagom plusu, u ovom trenutku teško reći, morat ćemo pričekati podatke. Međutim, nama ove naznake koje mi gledamo, gospodarske aktivnosti, pokazuju da smo tu negdje krajem ove godine, znači sad smo u 11. mjesecu, negdje blizu stagnacije. To nije ni približno nešto usporedivo sa onom recesijom iz 2008. godine, niti sa onom iz 2020. godine, koje su bile stvarne duboke recesije. Ovdje se, ja bih rekao, prvenstveno radi o usporavanju gospodarstva. Onaj rizik koji sam spominjao... Znači možemo reći da smo u startnoj poziciji boljoj nego u ova dva slučaja. Da, puno boljoj nego tada. A ono što sam spominjao, to je stvarno najveći rizik da dođe do redukcije potrošnje energenata zbog nedostatka prvenstveno plina. I to smo znali od 9. mjeseca da je glavni rizik za cjelokupnu europsku ekonomiju, jer mora se imati na umu da Hrvatska nije izolirana, mi ovisimo o našim glavnim vanjsko-trgovačkim partnerima, znači ako dođe do redukcije u Njemačkoj ili Italiji, to će se sasvim sigurno odraziti na našu ekonomiju. Ja bih rekao da sada, znači 16.11. kad pričamo, da je taj rizik puno manji, prvenstveno zbog toga što je vrijeme, kao što vidite, dosta toplo za ovo doba godine, jesen je bila vrlo topla, potrošnja plina je bila bitno manja i ja bih rekao da u cijeloj Europi rizik potrebe redukcije energenata, ako se ne znam šta ne dogodi, više nije toliko značajno. S obzirom na rekordnu inflaciju, kao što smo rekli, vlada je tu i priprema i već je predstavila i mnoge su stupile na snagu mjere protiv inflatornog udara na građane. Isto tako nisu precizirali kako će to konkretno izgledati, ali spominju, najavljuju porez na ekstra profit, pa evo ugostitelji, odnosno poslodavci su jako kritični. Hrvatska udruga poslodavaca je rekla da će se na taj način zaustaviti investicije, zaustaviti zapošljavanje, pa sami tim rasti plaća i da će se pospješiti zapravo recesija i ta cijela gospodarska kriza. Slažete sa poslodavcima? Pa ja nikad ne komentiram nešto što nisam vidio. Treba vidjeti uopće kakav će biti prijedlog vlade da se to moglo komentirati, ali što se tiče ovih mjera koje sam vidio, znači koje je vlada donijela, to su ove za ublažavanje inflacije, one su na tragu onoga što su radile i druge europske vlade. Prvenstveno ograničavajući utjecaj cijena energenata, što je dobro, jer taj porast cijena energenata je stvarno uvjetovan nečime što nije ni tržišno, ni ekonomski, znači geopolitičkom situacijom i ratom u Ukrajini. I on je imao pozitivne učinke na inflaciju za sada.
Ono što mi kao ekonomisti obično uvijek predlažemo je da takve vrste mjera, intervencije države, budu bazirane na dohotku pojedine skupine stanovništva, ne jednake za sve, kako bi se destimulirala više potrošnja energije i štednja energije, ako ništa drugo također. I tu je vlada napravila isto iskorak, ja bih rekao, ne u potpunosti, nisu išli prema dohotku, što ja priznajem da je teško raditi, stvarno reći vama toliko, njemu toliko i tako dalje, ali je išlo se na to sa onim ograničavanjem, znači subvencija po potrošnji, po kućanstvu, što ipak ima donekle učinak takav kakav mi predlažimo. Rekli ste da su donekle ok te mjere. Evo, samo što se tiče konkretno ovog zamrzavanja cijena proizvoda određenih, je li vam to isto ok ili se stvorio zapravo kontraefekt? Pa oni su morali se ograničiti, jer imali ste takvu situaciju da bi se one inače prelijevale na gospodarstvo na način da bi praktički ugrožavale funkcioniranje pojedinih gospodarskih subjekata. Ovako, naravno, nema, kao što kažemo, besplatnog ručka. Vi kad ograničite cijene, negdje se skupljaju gubitke koje se moraju nadoknaditi, međutim, ono gdje se oni sada skupljaju, tu postoji prostor za amortizaciju tih gubitaka. I evo, za kraj ćemo se osvrnuti na nešto što je dosta građana zapravo izazvalo strah. Europska središnja banka je podignula referentne kamatne stope. Znamo već, rekli ste više puta, da ne trebaju strahovati građani koji imaju fiksne kamatne stope. No što je s onima koji imaju kredite sa varijabilnim kamatnim stopama? One priče da će im se godišnje iz džepa izdvajati par tisuća kuna više. Imaju li razloga za strah, što će se konkretno dogoditi? Da bi se odgovorilo na to pitanje, nema jednog odgovora na to pitanje, pa ću probati vam ilustrirati, kao što sam već u dva navrata pokušao, kako to izgleda na našem tržištu kredita. Znači, od kredita građanima, znači ne poduzećima države, nego građanima, otprilike 1.100.000 kredita su nestambeni, oni što ih zovu gotovinski krediti ili za ostale namjene. Stambenih ima oko 200.000 izdanih. Od toga, otprilike 3/4 ovih nestambenih su sa fiksnom kamatnom stopom, oko četvrtine imaju promjenjivu kamatnu stopu, a od stambenih, od ovih 200.000, pola ima fiksnu stopu u ovom trenutku, je fiksirana, znači ne može se mijenjati, govorimo o ovom trenutku, a pola ne. Od tih je 34% vezano uz Euribor, koji se brže, kao što smo vidjeli, mijenja. E sad, kakav je učinak dizanja kamatne stope, ovisi o tome, naravno, da kakav kredit imate, da li imate gotovinski, da li imate stambeni, koliko je preostalo dospijeće toga kredita. I sad možda za ilustraciju, da kažem, za nekakav prosječni kredit, nestambeni, znači gotovinski, 1% bod porasta kamatne stope povećava otplatnu ratu za otprilike 2%. Znači, ništa strašno, a za prosječan nekakav gotovinski, stambeni kredit, jel? Isto takav porast kamatne stope za 1% bod povećava otplatnu ratu za otprilike 5%. Znači, ako uzmete koliko imate ratu, koliko plaćate mjesečno, ako vam je nekakav prosječni stambeni kredit u Hrvatskoj, 1% bod vam povećava otplatu za otprilike 5% te rate, odnosno, mogu to i drugčije objasniti, znači zbog dospijeća preostalog, neko ima još 5 godina preostalog dospijeća, neko ima 10, neko ima 20. Znači, to su sve različiti učinci promjene kamatne stopa, a recimo za 10 godina, ako imate još preostalog dospijeća, onda vam 1% bod porasta kamatne stope preostalu otplatu povećava za otprilike 0,5%. Dakle, nema kredite. Razloga za brigu. Nema razloga za paniku. Evo ga, nemamo razloga za paniku ni zbog ulaska u eurozonu. Više puta ste rekli, više ja rekao, pozitivnih nego negativnih stvari, naravno. Ja bih rekao da ulazak u eurozonu, iako još nismo ušli u eurozonu, sam proces ulaska u eurozonu, Hrvatskoj već donosi velike koristi kojih možda nismo svjesni, ali mogu se ustanoviti tako da pogledate što bi bilo da ne ulazimo u ovom trenutku. Da u ovom trenutku ne ulazimo u eurozonu, onda bi ove kamate o kojima smo sada razgovarali bile znatno više. Recimo, u kamatne stope na stambene kredite, recimo u našoj susjednoj Mađarskoj su oko 10%, u Češkoj i Poljskoj su između 6 i 7%,
I to bi onda stvarno bio puno veći trošak. Zahvaljujući tome što smo na vrijeme krenuli u eurozone, evo sad izbjegavamo taj trošak. Evo ga, ovim završavamo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i vjerujem da ćemo idući put razgovarati o tome kako smo se snašli već u eurozoni. Da, to će biti interesantno. Hvala vam. Hvala. Intervju Media Servisa.